Evo je Nokia N900. Već nakon dugog vremena, evo napokon sam se odlučio i kupiti ovaj uređaj da vidimo u biti šta je to Maemo 5. I za sada već je prošlo oko 2 tjedna i mogu vam reći da sam jako oduševljen uređajem. Evo ovo je kutija, sad ćemo malo pogledati šta sam dobio unutra, znači tu stoji telefon. Imate krpice za brisanje ekrana. Glupost. Onda imamo TV kabel za spajanje s televizorom. To je dobro. Onda imamo, ajme meni, što se ovo sve zaplelo. Onda imamo, znači, USB za povezivanje sa kompjuterom. Micro USB na drugoj strani. Slušalice. Odlične kvalitete, jako se dobro čuje. A ovdje ovaj kontroler na slušalicama je samo za javice, nemate kontroler za muziku. Unutra idu ovi rezervni za uši, koji vam više odgovara, koji ste osjetljivi. I ovdje imamo isto, znači na jednoj strani micro USB, a na drugoj je, ako imate stari punjač od Nokia, tu uštekate, onda punite telefon. Toliko u kutijama. Njegov telefon, mogu reći same pohvale. Brz je, internet je odličan na njemu. Ima 2 stereo zvučnika s jedne i druge strane, ima 3,5 mm ulaz za slušalice. Imate olovčicu, tu. Kamera, odlične kvalitete, fotografije, video, čak ima autofokus. Tipkovnica. Iako ovaj zadnji red je mogao biti malo ili ekran više gore ili ne znam što se mogu napraviti, zna biti tu gužva sa papcima, palcima. Odaziv ekrana je jako dobar, čak i bolji nego kod Nokia N97. Odlično hvata, vrlo je brz, znači možete isto mijenjati teme, wallpapere. A ovaj Maemo 5 je za svaku pohvalu, barem za sada, kod mene. Vrlo me iznenadi, ima dosta korisnih stvari što se tiče, ne znam, kontakata, Skype-a i drugih aplikacija što se tiče interneta. Možete pogledati na internetu pod maemo.org. Znači ima senzor, notifikaciju, ima ovdje prednju kameru za razgovore. I većinom neću puno tupit, nije baš toliko nov telefon, izašao je prije 1 godinu dana, možda i više. Ne znam, ali je vrlo dobre kvalitete. Jedna čvrsta plastika. Ovdje oko ovih rubova je metal. Tako da ima dobar... Čak i nije toliko velik koliko sam razmišljao. Mislio sam da je veći i teži. Baterija mi traje oko dan i pol, ako je spojen na internet, ako imate chat ili mail uključen cijeli dan, tako da je vrlo jednostavno za namjestiti mail for exchange. Nije kao kod drugih Nokia uređaja, Symbian, gdje morate znati sve u detalje. Ovdje je dosta to jednostavno pojednostavljeno i dosta dobro to izgleda. Znači možete stavljati ove widgete, kontakte. Ima svoj Maemo Market gdje morate pridodati repozitorije pa dodavati aplikacije. Sve vam je već uneseno u telefonu, tako da ne morate biti fizičar da to znate. Uglavnom, zadovoljan sam što sam se odlučio ovo kupiti stvarno. Možda se vidi malo mutna slika, nemam s čim snimati, a snimam sa Nokijom E90. Tako da eto, a vidit će se, ajde, dobru kameru ima i ono. Evo još malo pogled na sam uređaj. Evo ga. Da, ima 32 GB interne memorije plus Micro SD se može staviti u njega. čak do 16 GB, ja mislim da primim, možete proširiti. Eto, to je to, da ne tupimo dalje. Nokia N900.